ove godine smo finansirali ili sufinansirali odlazak naše djece u gradske vrtiće. To su bili različiti iznosi, zadnji iznosi su 1000 kuna mjesečno. Vrtić će koštati naše roditelje 500 kuna, što je otprilike na nekom prosjeku Hrvatske u ovom trenutku. O nekakvim drugim iznosima i mogućnostima moći ćemo razgovarati kod pripreme idućeg proračuna, kad vidimo točno koliko će nas to, koliko će nas taj vrtić koštati. Jasno da to nije jeftina igračka, da je to skupa igračka, ali da i nismo sada napravili, pitanje kada. A mogu vam reći da uz to što u školi imamo i produženi boravak, to donosi tome da praktički svaka jole bolja kuća u velikom trojstvu se vrlo brzo proda, jer je to još uvijek daleko, daleko manji iznos nego što je to u gradu Bjelovaru. A koliko ja sad pričam ovdje, već bi došli u Bjelovar možda i na pola puta bili nazad. Dakle, mi postajemo sve više prigradsko naselje. Ako se ostali neki naši zajednički planovi, gospodina župana i nas, onda ćemo biti još bliže, jer ako zaobilaznica ide gore, ako se nastavlja, onda smo mi na zaobilaznici samo 1 km, a zaobilaznica ne prolazi pored, ne prolazi kroz mjesto, što je dobro i neće biti ni buke, niti zagađenje. Mi smo planirali ovaj naš današnji susret službeni ispred tih objekata, dakle ispred stare škole, dogradnje nove škole, vrtića i školsko-sportske dvorane koje smo otvorili pred 10 godina. I gle, čuda, kako bi rekao naš župan, i tada je naš župan bio župan, odnosno neko vrijeme, poslije otišao za ministra, ali u tom svemu učestvovao. I sada vam kažem da je to objekat koji pruža mogućnost odgoja od jasličke dobi do završetka 8. razreda. Mjesto veličine trojstva i ne treba više. I da vam kažem da je u te objekte uloženo oko 33 milijuna kuna. Zahvaljujem svima koji su u tome pomogli, jasno, prvenstveno županiji, jer gdje god krenete i kud god krenete, opet morate ići preko županije, a ja sam već nekog puta rekao da vam kažem. Ta suradnja je jako dobra. Dakle, da završimo i sa ovom našom sanacijom odlagališta Grginac. Ona je privedena kraju. Ljudi su oslobođeni sad nekih tih zagađenja koja da li su bila od isparavanja, da li su bila od procjednih voda kojih više sada neće biti. I ono što su nažalost čekali 30 godina, ali ne zahvaljujući našoj grešci, jer je od toga svi bježe, znate, takvi stvari svi bježe. Mi smo to priveli kraju, nadam se uspješno i nadam se i uspješno da nećemo biti penalizirani, jer ne bi trebalo biti nekakva penalizacija. Ono je prva najvažnija, oni koji se bave fondovima, znate da je najvažniji prvi korak, a to je ono nadam. Ono što je u ovom trenutku aktualno, to je dom Grginac, dakle isto naselje. Potrebno je potpuno promijeniti krovište, dakle ne samo cijev, ne samo pokrov, nego promijeniti i građu i rogove i letve. Osigurali smo u našem proračunu te novce, proveli javnu nabavu, izabrali najpovoljnijeg ponuđača, neki nam potpisali ugovor i evo kad prođe ovo loše vrijeme, jasno krovište, krov ne možete rasvirivati ako kiša pada vani. Nije to tako veliki posao, to će biti gotovo za nekakvih 10 dana. Kroz sve ove godine radili smo poboljšanje javne rasvjete u smislu smanjenja potrošnje i poboljšanja samog osvjetljenja naših svih mjesta. Mi smo imali u početku nekakvih 900-950 rasvjetnih mjesta, sad ih imamo oko 1100, a otprilike 60% je tu već LED rasvjeta. Zašto ih imamo sada više? Zato što bez obzira što smo stavljali nova rasvjetna mjesta, ali na mnogim potezima nije bilo na svakoj banderi, negdje je bilo na svakoj trećoj, negdje čak i četvrtoj. U ovom trenutku, odnosno, taj posao je zadnji završen, a to je cirka 200 novih LED rasvjetnih mjesta, isto je bio raspisan natječaj. Osigurali smo naša vlastna sredstva, tu smo jako dobro prošli u javnoj nabavi. Mi smo planirali preko 200 000 kuna, a na kraju je to završilo na 150 000 kuna
i uspjeli smo zamijeniti novih 200 rasvjetnih mjesta. Tako da sada neka mjesta su u potpunosti LED rasvjeta, to vam je Grginac, to je Paulovac, to je Vrbica, to je Dominkovica, ne znam, možda još neko, a u Trojstvu su sve glavne ulice potpuno nova LED rasvjeta, koja ne samo da je efikasnija, da manje troši, nego je i daleko bolje svijetli i zadovoljava sve u ovom trenutku pravne okvire. Zajedno sa našim LAG-om, pa riječi o LAG-u, LAG je dakle osnovan davnih dana. Mi smo najprije bili mikroregija Sjeverno-Bilogora, kad u stvari u Hrvatskoj nije se ni znalo još što je LAG, ali smo okrenuli u to, nekoliko kolega, i zahvaljujem se, jedan od predstavnika je Veliki Grđovac, poštovani kolega, dakle Rovišće, Mirić, Androvac, Severin, Veliki Grđovac, i davno smo počeli surađivati na manje važnim projektima, ali smo se naučili surađivati. Jer znate kako Hrvati kažu, partnerstvo je dobro, a dvojica je previše. Mi smo to naučili, preživjeli smo i izbore, preživjeli smo i promjene stranačkih struktura u nekim općinama, još i danas funkcioniramo. Evo pa, osim toga, LAG je isfinancirao i projekte u poljoprivredi, u ovom, kako se zove, malom poduzetništvu, ali i dva projekta prema lokalnim jedinicama. To nisu veliki projekti, to su projekti cirka do 15.000 eura. Iz takvog jednog projekta mi smo napravili novu ogradu oko našeg centralnog groblja, koja je isto ovih dana završena. I tu smo isto dobili prošle javne nabave, tako da praktički ono šta ćemo dobiti, jer mi te novce još očekujemo od LAG-a, dobit ćemo 148, ako dobro pamtim, a nas je to koštalo nekih 150.000 sa svih.